Takozvana Banska Hrvatska, Uža Hrvatska s Hrvatskim primorjem, Slavonijom i Srijemom, pripadala je ugarskoj polovini monarhije, u kojoj su Mađari bili u svemu povlašteni. Dalmacija i Istra, te slovenske zemlje pripadale su austrijskoj polovini monarhije, kojom su dominirali bečki dinastijski, vojni i industrijski interesi. Nastavlja se razdoblje gospodarske stagnacije, koje je uz ostalo rezultiralo velikim iseljavanjem, posebno u Sjevernu Ameriku, te postupnim raspadom tradicionalne seljačke proizvodnje i proletarizacijom sela. Kad su Hrvati iseljavali i zbog ekonomskih razloga, oni su svoje iseljavanje doživljavali u političkom kontekstu. Naime, rezoniralo se ovako. Iseljavamo zbog toga što je Hrvatska nerazvijena. A Hrvatska je nerazvijena zbog toga što je u nepovoljnom položaju u državnim zajednicama u kojima egzistira. Prvi veliki val iz Hrvatske, prekooceanski, krenuti će negdje od 80. godina 19. stoljeća i u krešendu će se razvijati do Prvoga svjetskog rata. On će poprimiti dramatične razmjere. Tada je bilo mišljenja koja su upozoravala. Ako se ovako nastavi, Hrvatska će praktički ostati bez stanovnika. To nije bila pretjerana tvrdnja. Računa se da je u tom razdoblju iz Hrvatske iselilo oko 14% stanovnika. Ako uzmemo u obzir to da su iseljavali mahom muškarci i mahom mlade osobe, onda možemo doista lako dokušiti kakve sve razmjere mogla dosegnuti ta pojava. Premda je Sabor zasjedao u Zagrebu, imao je ograničene ovlasti, a predstavljao je i ograničen broj birača, među kojima gotovo i nije bilo pripadnika nižih slojeva.